Čak 44 natjecatelja podijeljenih u 7 kategorije nastupit će tijekom 18. izdanja međunarodnog gudačkog natjecanja Rudolf Matz, koje se održava u Čakovečkom centru za kulturu. Ovo natjecanje jedinstveno u svijetu svoju popularnost zahvaljuje specifičnim propozicijama. To je jedino natjecanje u Hrvatskoj koje je namijenjeno violinistima, violistima, violončelistima i kontrabasistima koji se natječu u istoj konkurenciji, čime je naglasak pri ocjenjivanju stavljen prvenstveno na kvalitetu izvedbe, muziciranje i talent, a ne toliko na specifične tehničke vještine na svakom pojedinom instrumentu kao na ostalim natjecanjima. Još jedna specifičnost je to što nema dobnih kategorija, već je kategorizacija prema godinama učenja instrumenta. Osim toga, upravo ovo natjecanje dokazuje i glazbenu kulturu ovog grada koji planira mnoge aktivnosti po pitanju popularizacije upravo ovakvih instrumenata. Čakovec je domaćin po peti puta. Natjecanje se održava bijenalno, dakle svake dvije godine. Evo, možemo reći da smo nakon tih nekoliko godinica uspjeli se pokazati kao dosta dobri domaćini. A naročito ove godine uz ove posebne, specijalne, svemirske uvjete koje smo izuzetno poštivali i mislim da je ovako, da je sve u redu. Evo, natjecatelji su zadovoljni, iako nije bilo publike u dvorani za natjecanje, ali eto, imali smo live stream, prema tome tehnologija sve radi. Mi trenutno u našoj glazbenoj školi imamo samo jedno radno mjesto, dakle violine, koje je puno. Imamo nekakve planove da se u bližoj budućnosti otvori odjel za violu i eventualno violončela, što bi dakle obogatilo samo školu, nastavu, ansamble nekakve. Prema tome to bi bio jedan ovako lijep doprinos školi. Od 2013. natjecanje se nakon Dubrovnika seli u Čakovec, a od 2016. godine na natjecanju mogu sudjelovati i kontrabasisti. Prema riječima Senke Bašek-Šamec, ujedno i ravnateljice škole domaćina ovog natjecanja Miroslav Magdalenić, zamjetnu potporu ovakvim natjecanjima daje i sam grad Čakovec, koji je prepoznao važnost ovog vida glazbene kulture. Pa u svakom slučaju možemo reći da je ovo veliki događaj za grad Čakovec. Kada uzmemo u obzir da su na snazi epidemiološke mjere vezane s koronu krizu, ali grad Čakovec je uvijek bio grad kulture, grad ozbiljne umjetničke glazbe. U svakom slučaju, vrlo smo ponosni što grad Čakovec je po peti puta domaćin ovog velikog gudačkog natjecanja koji ima međunarodni karakter, jer sudjeluju ne samo gudači iz Republike Hrvatske, već i Slovenije i Italije. Drago mi je što je grad Čakovec prije dvije godine uveo i glazbenu nagradu grada Čakovca, koja će se danas uručiti vrsnoj glazbenici, a to je Tao Yan Xiao. Ali mogu reći da ima i svoje europsko ime, a to je Eliza. Stoga se veselimo što će danas čakovečka publika imati priliku uživati u gudačkoj glazbi, pošto je ovo 18. po redu natjecanje pod nazivom Rudolf Matz, trajeće do petka. Vjerujem da će čakovečka publika uživati u ozbiljnoj glazbi i naravno na neki način promovirati gudačku glazbu ne samo ovdje u gradu Čakovcu, nego i šire. U sklopu natjecanja svoj koncert održala i pobjednica proteklog izdanja natjecanja, Tao Huan Xiao, rodom iz Tajvana, a od protekle godine sa zagrebačkom adresom. Njoj je uručena i posebna nagrada grada Čakovca.